Scene poput onih iz horor filmova. Tako su prve snimke iz Buče nakon povlačenja ruske vojske opisali brojni mediji. Za mnoge Ukrajince daleko od poštenog opisa, jer ovo nisu filmske kulise, niti su tijela vezanih, mučenih, čak i spaljivanih žrtava iscenirana, iako je ruska propaganda tvrdila da jesu. Godinu poslije preživile takve laži progone koliko je istina koju su ovdje doživjeli. Ali dok rat još traje, vremena za sređivanje emocija nema. Tomu što tih ljudi i bogatih ja znao, znao sam većinu tih ljudi. Vjerovatno sam pola ubijenih ili više lično sahranio, a sa njihovim bližnjima svakodnevno razgovaram. I da ne bih izgubio razum, pokušavam ne misliti o emocijama. Volio bih zaboraviti, ali nažalost to nije moguće. Crkva Svetog Andreja u Buči je u martu prošle godine izgubila brojne vjernike, a nakon povlačenja ruskih snaga dobila nove. Prije nisam išla u crkvu tako često kao što činim sada od početka invazije. Potpuno predano posjećujem crkvu kako bih zahvalila Bogu jer su moji bližnji živi, a moja kuća čitava. Pokušavamo živjeti i naći sreću u svakom trenutku tišine. Ili u sasvim običnim životnim ritualima poput šetnje kućnih ljubimaca. Oleksij je bio među više od 20.000 ljudi koji su neposredno prije ili u prvim danima ruskog zauzimanja grada napustili Buču. Kući se vratio, ali stari život vratiti ne može. Sve se promijenilo. Osjećaj sigurnosti koji smo nekad imali je potpuno nestao. Život se promijenio. Mogu sigurno reći da se nikada neću vratiti starom ritmu života. Iza devastiranih objekata mnogo je srušenih snova. I ova mala pizzerija je izgledala isto tako. Oksana čuva snimke zabilježene neposredno nakon granatiranja ovog područja. No čim su Ukrajinci pod kontrolu vratili Buču, i ona je pizzeriji vratila stari sjaj. Pitaju nas je li bilo teško oporaviti se, ali ako vidiš svjetlo na kraju tunela i rizikuješ, ako si hrabar, a mi kažemo da su Ukrajinci nepobjedivi, možeš do svoga cilja. Mi uvijek idemo ka cilju, jer je to naš san. Dok mir ostaje san kojeg svi dijele, iako prijetnja nije prošla, obnavljaju objekte. Ulica u kojoj su Ukrajinci 27. februara napali i zapalili ruske tenkove je raščišćena. Na mjestu masovne grobnice u dvorištu crkve Svetog Andreja Apostola je dignut spomenik. Samo odavde je ekshumirano 116 žrtava. Rusi su tokom opsade Buče, koja je trajala cijeli mart prošle godine, ubili ukupno 458 ljudi. 70 grobova i dalje nema imena. Označeni su brojevima, što znači da DNK analize i dalje traju. A traju i istrage. Moguće ratne zločine i zločine protiv čovječnosti počinjene ovdje ne istražuju samo domaći istražitelji, već i istražitelji Međunarodnog krivičnog suda, dok stanovnici Buče poručuju da jedino pravda može zacijeliti njihove rane. Ardoana Pribinja, Al Jazeera, Buča.